Neću baš sve. Vidjet ćete, brzo ćete sve vidjeti. Znači, ne u Hrvatskoj? Ne, kako Hrvatskoj, kako ne. To je već prošlo proceduru u Hrvatskoj. I to je sramota. Bez te ljudi ne mogu k sebi doći. Ja vas uvjeravam, ja sam dao jednu od najbolje institucije kada se zove Ugomenica, za dugo gledanje itd. Najveći sam problem imao dokazati da su moji dokaz istiniti. Oni nisu mogli vjerovati da se to tako radi i da je, oni su rekli, jedan šest, sada ne govorim tamo Amerike cijele, razumijete za to, veli, mi kad smo dizali optužnice, nismo imali ovakve dokaze, ovo je nešto nevjerojatno. I to je istina. Pogledajte, to ne treba, to bi i srednje škole, kako se zove, ljudi razumijeli. Znači, ne niti ured Evropskog javnog tužitelja u Hrvatskoj? Ne. Oni nisu nadležni za ovo. Možda ne, jedan dio nečega jesu, ali to je njihova stvar, ja u njih ne ulazim i tako dalje. S tim da jedino on ima jednoga člana, razumijete, Sanju Ljubičić, mislim koje ne vjerujete, pa pogledajte i danas šta radi. Pa to nije sramota Hrvata. To se treba hrvatski građani sramotiti šta njezin zamjeni tužioca, kako se zove, radi. Pa mislim, to je nešto nevjerojatno. Znači u Nizozemskoj je tamo sjedište kompanije? Molim? Znači u Nizozemskoj, ona ostaje kao logičan. Ja imam pravo, srećom, ja imam pravo u više država. Ja vam imam pravo u Americi, imam pravo u Engleskoj, imam pravo u Švicarskoj, imam pravo u Nizozemskoj, pa i u Sloveniji, i u Bosni, i u Srbiji. Znači, imamo nekoliko država pravo podići tužbe. To je uvijek je teško, mislim, običan građanin, ako nema nešto s nekim, nešto vani, ne može ona ne podići, kako se zove, samo tako, kako se zove.